Shopping centar Piramida i ove je godine ugostio veliki broj roditelja i djece na jednom mjestu. Razlog okupljanja je akcija prodaje i zamjene korištenih školskih udžbenika za osnovnu školu. Mnogobrojna djeca i roditelji, uz prethodno pripremljeni spisak, na jednom su mjestu mogli pronaći udžbenike obvezne za novu školsku godinu. Pored razmjene udžbenika, školarci su mogli iskoristiti i velika sniženja u tržnom centru.